Ministre Tomislave Ćorić, čujemo li se? Došli smo ovdje da vam se ispričamo. Da vam se ispričamo što smo bili u pravu. Prije nekoliko mjeseci nazvao sam vas najgorim ministrom bilo kojeg resora ičega. Hvala vam što ste sudjelovanjem u aferi Janaf to sve i potvrdili. Preuzevši resor gospodarstva, nakon okoliša, definitivno ste pokupili sudjelovanje u većini kriminala u Republici Hrvatskoj. Danas je ovdje to na soli. Znate li, ministre Ćorić, da Hrvatska uvozi preko 90% soli. U isto vrijeme, Hrvatska ima sjajne inovatore koji mogu revolucionizirati proizvodnju soli. U svakom malom mjestu na Jadranu mogla bi biti mala solana. Ne samo da bismo mogli zadovoljiti svoje potrebe, nego bismo mogli biti izvoznici i biti jedna od najjačih industrija soli u cijelome svijetu. 20.000 ljudi bi se moglo zaposliti samo u proizvodnji soli u Republici Hrvatskoj. Što ste vi i vaši prethodnici radili? Davali ste Todoriću poticaje preko korumpiranog HBOR-a da bi mogao uvoziti sol iz Alžira, Maroka, prepakiravati ovdje njihovu sol kao našu i onda debelo masno prodavati. Vrijeme je da se tome stane na kraj. Ministre Ćorić, HDZ-ovci i SDP-ovci, bez vas Hrvatska je bila slobodna od korupcije. Bez vas u svakom mjestu na Jadranskoj obali bila bi mala solana. Bez vas Hrvatska bi se razvijala i proizvodila. Uvozi preko 90% soli. Dok se te ljude ne pohvata i ne zatvori ih se negdje daleko od izbornih procesa, Hrvatska jednostavno ne može ići naprijed. To je ključna poruka koju odavde treba poslati svim hrvatskim stanovnicima i biračima.